Tradicija vodenih sportova u Slavonskom Brodu ima dugogodišnje temelje. Kada govorimo o kajaku i kanu, ne možemo ne spomenuti Marsoniju, klub koji postoji već više od 60 ljeća, a baš je prošlog vikenda na zagrebačkom Jerunu ostvario iznimne rezultate. Promijenila su se pravila, pa nije ove godine određivan ukupni pobjednik kao do sada ekipni. Međutim, kad bi se određivao, definitivno bi bili tu ili prvi ili drugi kao prošle godine. Ono što je jako važno, pojedinačni rezultat, dakle, Slavonskog Broda, kajakanu klub Marson je osvojio u kategoriji kadeta i mlađih juniora uvjerljivo prvo mjesto. Osvojio je treće mjesto u kategoriji juniora i ono što je jako važno za reći, definitivno pokazao, mislim da je definitivno pokazao da je najbolji brodski klub. Radi se o izuzetnim ostvarenjima koja ne bi bila moguća bez pomoći, ali ne samo grada i županije, već i brojnih pojedinaca. Riječ je o skupom sportu, ali bez obzira na to, brojni su prošli prošlogodišnju školu, dok su vremenski uvjeti ove godine uvjetovali mnogo toga. Ove godine, evo, ljetna škola kajaka i kanua, nažalost, zbog ovih meteoroloških uvjeta koji su ove godine vladali, je nešto manje počinjena, ali opet izuzetna posjet. Dakle, mi imamo ove godine 45 osoba koje su prošle kroz školu kajaka i kanua u kajakanu klubu Marsonija. Ako Bog da, to su nam svake godine novi regruti, novi ljudi koji, dosta njih poslije škole kajaka i kanua, ostanu aktivno u kajakaškom sportu i nadam se doista, ovo je na neki način, ovo državno prvenstvo je bilo kraj jedne sezone, nadam se do godine da će to biti bitno bolje, jače, da ćemo održati kvalitetu. Optimizam leži u činjenici kako mnoga imena do godine prelaze u sljedeću kategoriju gdje bi mogli dugo vladati. To su Alen Ezić, Alen Durak, Dominik Princip. Dakle, to je jedna ekipa koja na godinu sigurno će još više doprinijeti našim rezultatima u kajaku i kanu i na državnoj razini, a evo, ja se nadam, pripremaju se na jesen i olimpijske nade, dakle, da i na olimpijskim nadama postoji mogućnost da se nekakav bolji rezultat ostvari. Naravno, tu je mala Vanessa Tot i tako dalje, ima ih za nabrojiti dosta puno. Mislim da mi je i greška ići i bilo koga pona osob posebno naglašavati. Zašto? Zato što je to jedan sport koji jeste individualni, ali duh u našem klubu mora biti ekipni. Jer jedino se tako mogu ostvariti zapaženi rezultati s kojima je kajakanu klub Marsonija razmazila Brođane.